Dragi gledatelji, lijep pozdrav. Dobrodošli u emisiju Idemo na izlet. Emisiju koju vam svaki tjedan preporučujemo zanimljive destinacije koje možete posjetiti kao i zanimljiva događanja koja ste možda propustili. Pogledajte što smo pripremili za vas. Kostelska uskrsna pištola je manifestacija koja ima izrazito dugačku tradiciju. Ove godine se održava 495. pucanje, a posebnost cijeloj manifestaciji daje i činjenica da će biti otvorena na ostacima Kostelgrada, što je i bila želja članova udruge Kostelska pištola Keglevićeva straža, koji su i sami na volonterskoj bazi čistili put do zidina. Na Veliku subotu će na Kostelgradu biti otvorena 495. Kostelska uskrsna pištola na kojoj će se okupiti kuburaške udruge iz čitave Hrvatske. Davna naša želja, meni i mojih prijatelja, je bila da bi jedanput doživjeli da se otvorimo tu našu kostelsku uskrsnu manifestaciju. I čistili smo i pravili smo puteve i sve što ono što smo mi volonteri mogli sami napraviti bez pomoći drugih nije išlo. E sad kad se to uključila i županija i grad i Ministarstvo kulture, evo uspjeli smo i ja mislim da od svih tih kosteljanaca danas koji smo jako sretni, ja sam sigurno jedan od najsretnijih. Evo, naša tradicija potiče iz ovog burga, a da budem točno precizan, ovaj burg nije imao kapeljice svoje. To ispod burga nalazi se crkva u kojoj je Keglević slao svoju stražu da čuva Isusov grob. Znači, to je bilo davne, 1523. godine. Kad su izlazili, kad je bila misa gotova, neko se dosjetio i pucao iz ondašnjih pištola kubora, koja su služila, nažalost, za nešto drugo. Najvjerojatnije poučeni Biblijom da je za Uskrs bilo grmljavine i sjevanja, pa su to iskoristili na taj način. A onda su vješti ljudi pametnije došli na ideju da naprave malo te veće koje nas služe za lov, krivolov ili ubijanje, nego da se čim dalje puca i evo i do dana današnjega mi održavamo tu tradiciju. Uskrsno pucanje u kostelu je tradicija koju za buduća pokoljenja čuva veliki broj kuburaša i kuburaških udruga. A ne znam točno koliko ima sve ukupno, na području grada Pregrada djeluje 7 udruga. U Hrvatskoj se to preširilo, niču ko gljive poslije kiše, ali se i tako gase. A ne znam točno koliko ih je, po nekoj registraciji navodno 38 udruga. Danas je ovdje su 4 udruge za sad. Sad kad budemo se spustili, nadam se da će se pridružiti još nešto, neki, ali meni je posebno drago što je to danas Hrvatsko u malom. Mi danas imamo tu krajni jug naše goste iz Dubrovnika. Imamo istok Osijek, imamo Turopoljski banderi, imamo Bakarsku građansku stražu, Svetonedeljsku gardu. To je nama jako drago kad nam ti ljudi dolaze i mi odlazimo kod njih. Kostelgradske zidine su nakon dugo godina konačno ušle u program zaštite te se krenulo u njihovo konzerviranje. Ministarstvo kulture drugu godinu za redom sa, ja moram reći, to još uvijek simboličnim sredstvima je krenulo u obnovu kostela, ali u svakom slučaju potez za pohvalu. I inače, razumijem da je za vrijeme rata nije bilo moguće ulagati u našu kulturnu baštinu, u dvorce, u kurije, burgove. Međutim, danas je situacija sasvim drugačija. Kad se prodaju pojedini dvorci, postoji pravo prvokupa općine ili grada, županije i države. I mislim da bi svi zajedno trebali sjesti i napraviti jednu državnu strategiju da se otkupi ti dvorce. Nakon otvaranja manifestacije sve će se nastaviti kod područne škole u Kostelu, gdje će biti postavljena izložba prikaza običaja uskrsnog stola udruge Kostelska žena. Također će biti pjesme i plesa u izobilju. Pobegel.
Započeli su 14. dani kršćanske kulture u Splitu, Dubrovniku i Šibeniku. Manifestaciju će i ove godine kroz 11 dana obilježiti velik broj kulturnih javnih događaja, s gotovo 70 različitih programskih sadržaja, koncerata, izložbi, tribina te projekcija filmova i predstava, ali i oko 1000 sudionika programa. Cilj je promicanje i ukazivanje na ona djela autora i događaje na kojima je izgrađena europska kultura i na čijim temeljima stoji hrvatska kulturna baština. U Palači Milezi u Splitu 14. po redu manifestaciju Dani kršćanske kulture otvorio je splitsko-makarski nadbiskup Monsignor Marin Barišić. Dani kršćanske kulture iz godine u godinu se nameću kao jedno bogatstvo koje se nekako upisuje sve dublje i šire u ozračje našeg grada, pa i šire. Ravnatelj manifestacije Miro Radalj istaknuo je kako se ovom manifestacijom od početka htjelo ukazati na utemeljenost evropske i hrvatske kulture na kršćanskim korijenima. Pa evo, ovom manifestacijom smo uspjeli demistificirati predrasudu da je kršćanska kultura i kultura uopće da je samo za uzak krug publike. Nedostatak broja stolica na barem prethodnih ovih 13 godina je tako bilo. Vjerujemo i nadamo se da smo priredili dobar program koji će i ove godine nam jedini problem stavljati u vidu nedostatka broja stolica u dvoranama koje su nam raspoložive. 14. izdanje Dana kršćanske kulture otvoreno je izložbom radova pobjednika prošlogodišnjeg natječajnog salona suvremene sakralne likovnosti akademskog kipara Krune Bošnjaka i akademskog slikara Vladimira Meglića. S obzirom na njihovu kvalitetu, lani je odlučeno da obojici ravnopravno dodijelimo nagradu koja se od ove godine s ponosom možemo reći naziva i Ivo Dulčić, dakle našeg velikog hrvatskog slikara koji se osobito izrazio na području sakralne likovnosti. O kršćanskoj umjetnosti šta inspirira, to ne treba govoriti, ali recimo Kristovo poslanje u jednoj postrimskoj evropskoj civilizaciji koja živi jedan helenizam na Kristovu poslanju, pa je ta inspiracija od samog početka u najranijoj mladosti vuđena odgojem. Pa znači mi jako puno, jer ja se baš i bavim jako puno sa sakralnim slikarstvom i vodio sam po crkvama, po samostanima, tako da mi je drago bilo da sam evo prvi koji je tu nagradu prvu dobio, prvi put da dobio. Manifestacija Dani kršćanske kulture iz godine u godinu raste i stvara novi identitet, kazao je na njezinom otvorenju splitski gradonačelnik Andro Krstulović Opara. Ovo nije samo manifestacija u Splitu, nego cijelom hrvatskom jugu, koja se zadnjih 14 godina širi i narasta upravo do one mjere koja je odgovara habitusu kršćanstva na hrvatskom jugu. Ovo nije samo mjesto u kojem se slavi baština, nego i suvremeno stvaralaštvo naslonjeno na baštini. I ono što me posebno veseli, pozitivna priča njihova, evo već 14 godina, ovi dani kršćanske kulture promiču jedne vrijednosti koje nažalost danas u široj javnosti, malo reći ću i među nama u politici, ali i među medijima, među svima, vrlo malo prostora dobivaju. Ovogodišnja manifestacija u 11 dana u tri hrvatska grada Splitu, Šibeniku i Dubrovniku ponudit će više od 60 različitih sadržaja, izložbi, koncerata, promocija, filmskih prikaza, studijska putovanja. Iz godine u godinu organizatorima je sve teže nadmašiti same sebe. Pa to smo se već nakon prve godine smo se zapravo to pitali. Mnogi su nas pitali kao evo sad ste napravili i što sad, jel? Ali u smislu evo pokazali ste što ima, ali na našu radost autori institucije organizacije u kulturi su bile potaknute. Oni su počeli stvarati sve više, njima je ova manifestacija bila okvir. Do godine idemo opet s natječajem i vaše pitanje je sjajno i ja se to pitam. Dakle, baš me zanima što će biti do godine, kakav će biti odaziv, jesmo li na pravom putu, hoćemo li morati nešto modificirati i to pitanje ostavimo, odgovorit ćemo ga do godine. U sklopu i ovogodišnje manifestacije bit će dodijeljena nagrada Andrija Buvina za poseban doprinos kršćanskoj kulturi. Plaketa nagrade koja sadrži detalje svratnice Splitske prvostolnice otiče u ruke Sanje Nikčević, teatrologinje i kazališne kritičarke, redovite profesorice na Umjetničkoj akademiji u Osijeku. On je putnik, putopisac i nesuđeni osvajač najboljeg posla na svijetu. Tako se najkraće može opisati Tomislav Perko. Zadnjih 10 godina putuje, vidio je gotovo cijeli svijet i svoje doživljaje objavljuje na društvenim mrežama, a napisao je i dvije knjige.
Posjetio je preko 40 zemalja, odstopirao preko 50.000 km i sve to s budžetom od 50 kuna dnevno. Dragi gledatelji, lijep pozdrav. S nama u studiju je danas Tomislav Perko, naš poznati putnik i putopisac. Dobrodošao, dragi Tomislav. Hvala lijepo. Molim te da za početak predstaviš kratko sebe i možda i ovu tu ovčicu, tvoju partnericu na putovanjima. Pa evo, Tomislav Perko iz Zagreba, 32 godine. Zadnjih 7-8 godina sam dosta često putovao svijetom. Po tome me ljudi kao znaju, tim mojim putopisima. Specifična stvar na tim mojim putovanjima je bilo to što sam putovao gotovo besplatno, znači sa nekim dnevnom budžetom oko 50 kuna dnevno. A ova moja ovčica, ona je, ima svoju priču, simbolizira u principu odbjeglu ovcu, ajmo to tako reći. Ja sam ovan po horoskopu, ona je ovca, ali ne sluša pastira, otišla je malo od svog stada i traži neku svoju sreću, ono, solo brijući po svijetu. Tako je ona putovala sa mnom i zapravo imamo tu istu poveznicu. Idemo u svijet sami i ono, šta nam se desi, desi. Tako je, ti si zapravo prije 10 godina, ove godine je kao nekakva obljetnica postao ta neposlušna ovčica, odlučio si postati slobodan. Zanimljiva je ta tvoja priča da si zapravo iz nekakvog svijeta brokerstva prešao u svijet putnika, a odlučio zapravo krenuti u nepoznato. Pa da, znači do 2008. godine sam bio broker u jednoj brokerskoj kući u Zagrebu, jedan od najperspektivnijih mladih brokera. Zvali su me čak najbrži prst, ali dobro, to je neka druga priča. U svakom slučaju, da, kad je došla kriza 2008. godine, izgubio sam sve što sam imao, čak sam ostao u jednom velikom dugovanju. Onda sam počeo malo razmišljati, ok, šta ja zapravo želim napraviti od svog života. I na neki način, ne znam točno kad, ne znam točno kako, je došla ideja o putovanjima. I počeo sam malo razmišljati o tim putovanjima, počeo sam upoznavati mnoge ljude koji su prolazili kroz Zagreb, koji su bili eto, isto tako putnici. I ubrzo sam počeo putovati, počeo pisati o tome. I evo kasnije, kažem, jedno putovanje je slijedilo drugo, treće, četvrto. Kasnije je došao i taj put oko svijeta koji je trajao gotovo 3 godine. Da, taj put oko svijeta si zapravo opisao i ove svoje dvije knjige koje ćeš kratko predstaviti. Evo, ja sam sada otvorila jednu, rekla sam ti ovu drugu po redu koja je izašla, da je ono što me najviše oduševilo odmah na početku te knjige, onaj dio gdje si zapravo otkrio razlog zašto putuješ. Ja ću evo pročitati. Putujem jer sam odlučio da ništa ne znam, jer sam odlučio da želim krenuti iz početka. I tako dalje. Jel? Naravno da preporučujemo da pročitate knjige Tomislavove, pa ćete vidjeti, one su pisane u tom stilu, doista su onako lako čitljive i u njima, kao što je gospođa koja ti je pisala predgovor rekla, ti ne filozofiraš i ti ali zapravo kroz tu nekakvu pitkoću nagovaraš ljude i uspiješ nagovoriti ljude da krenu putovati. To isto radiš i na svojim predavanjima, jel tako? Pa da, u principu ta moja putovanja su bila neka velika prekretnica u mom životu zato što sam u jednom trenutku shvatio da su moje mišljenja i moji stavovi bili uvjetovani okolinom gdje sam odrastao i ne znam, školom, obitelji, crkvom, medijima itd. itd. Onda kad sam odlučio putovati, nisam htio putovati sa ono kao ja idem, ja ću ljudima govoriti kako trebaju živjeti svoje živote, ne znam, doći u neku Indiju pa reći oj pa nemojte to tako raditi, nego probajte napraviti ovako kako mi u razvijenom svijetu radimo. Ali u principu shvatio sam da to uopće nije poanta mene kao putnika, nije poanta mojih putovanja, nego poanta mojih putovanja je bilo ono, izbrisati sve što sam znao i pokušati učiti ponovo. Učiti ponovo sve stvari i vidjeti zapravo koja je ta neka moja istina, koji su moji načini životni, kako želim raditi neke stvari. Tako da, kao što si pročitala malo prije, da, pokušao sam sve zaboraviti i učiti iznova. I to je zbilja ono, ti godine i godine na cesti su dovele do toga da sam neke stvari potvrdio, što sam znao, kako sam živio život. S druge strane, neke stvari sam potpuno drugačije počeo gledati. Tako da, ono, promijenilo je moj život, naravno, jako puno sva ta moja putovanja. Ali opet u jednu drugu ruku ostao sam onaj isti lik koji je bio prije nego što je uopće krenuo na sva ta putovanja.
Da, baš sam to htjela komentirati. Zapravo ta promjena je možda više ono što ti osjećaš unutar sebe nego što vide ljudi koji te okružuju. Makar i oni su vjerojatno komentirali, što najčešće komentiraju nakon što si se vratio, u kojem smislu si se promijenio? Pa da, prvo se svi začude kao živ si, došao si doma. Prva pitanja su uvijek one, jel ti se nešto loše desilo, jesi bio gladan, jesi bio bolestan i tako neke stvari. A izgledaš okej? Okay. Izgledam okej, okay, nekad malo bolje, nekad malo lošije, ali kažem, zbilja nije se to jako puno nešto promijenilo. Kažem, danas u principu se družim gotovo sa identičnim ljudima s kojima sam se družio prije 10 godina, prije nego što sam krenuo. Prijatelji su i dalje ostali prijatelji. Tako da oni me znaju i tu i tamo pročitaju neke moje blogove i slično kada sam na tako nekim putovanjima. Tako da čisto ih zanimaju koje su priče, šta si novo naučio. Ali kažem, promijenio sam se dosta i recimo, ne znam, puno ljudi kada im pričam o svojim putovanjima imaju tu neku zadršku, govore joj kako mene bi bilo užasno strah krenuti na takvo putovanje. I mene je isto bilo strah. Nije da sam se ja cijepio protiv tog nekog straha i da sam, ne znam, neka hrabra osoba, da pače, ali sam samo naučio da je, recimo, strah ne bi smio uopće biti neki isputavajući faktor ako se želi napraviti nešto. Spomenuo si taj svoj blog, znači postoje različite platforme na kojima ljudi mogu pratiti tvoja kretanja, ali tako? Pa tako, evo, ja. Možda da nešto kažeš i o tome. Pa kažem, moja priča zapravo je krenula sa Facebook stranicom. Naravno, prije nego što sam ja uopće kretao pisati o tim svojim putovanjima, imao sam već kilometar u svojim nogama. I sve je krenulo s tom Facebook stranicom 2010. godine, ako se ne varam. I tu su me ljudi počeli pratiti, pa malo dijeliti sa svojim prijateljima. Tako da danas je ta stranica dosta popularna, ima oko 70.000 ljudi na njoj. Pa ti si onda influencer pravi. Influencer, ne znam koga, influencam, ali da, ako neko pita što sam, moguće da sam, djelomično je to. I naravno, s vremenom je tu došao i, ne znam, YouTube kanal gdje sam objavljivao svoje videa. Sad sam nedavno otvorio Instagram, pa još uvijek malo proučavam te hashtagove, šta to sve, kako to funkcionira. Znači, nisam pravi influencer, oni sigurno puno više toga znaju od mene. A i prije par godina sam otvorio svoju web stranicu na kojoj su sve priče, fotografije, videa sa i mojih nekih predavanja što su slijedila nakon tih putovanja i tako dalje. Tako da, Google Tomislav Perko, naći ćete sve, pa čak i više nego što vas zanima. Dragi gledatelji, zapravo onda vas možemo samo pozvati da zapratite Tomislava na svim njegovim društvenim mrežama, pa i na Instagramu kojeg je nedavno otvorio. I mislim da će ti zapravo Instagram svakako privući veliki broj pratitelja s obzirom da imaš stvarno sjajne fotografije sa putovanja. Te fotografije se isto naravno mogu vidjeti u ove dvije knjige koje je Tomislav ovdje donio, da ih pokažemo. Evo, ja ću pokazati drugu, ti pokaži prvu. I reci nam kako su nazivi tih knjiga. Pa prva knjiga je 1000 dana proljeća, to je neki kao uvod u ta sva moja putovanja. Neka transformacija iz tog brokera u autostopera, kako ja to volim nazivati. Znači, tu su pretežno prva putovanja po Europi, prvo putovanje van Europe u Bangladeš. A druga knjiga je, znači, Put oko svijeta koji je trajao 1000 dana, zato se knjiga zove 1000 dana ljeta. I tu je bilo svega od Europe, Azije, Australije, jedrenja preko Indijskog oceana, pa dolazak u Afriku, Južna Amerika i tako dalje. A ova druga je nešto opširnija, sa više fotografija, jer eto, malo je više priča. Ali kažem, to su putopisi, nisu klasični putopisi. Jako ćete malo moći saznati o samim destinacijama kada biste čitali, ali kažem, za svakog ponešto se sigurno može naći. Dobrodošli u oazu mira i ljepote. Izletište Ključić brdo obitelji Matković smješteno je na prekrasnim brežuljcima Vukomeriških gorica i jedno je od najbližih turističko-rekreacijskih centara Zagrebu. Kompleks izletišta obuhvaća brojne brežuljke, pašnjake, šume, voćnjake i vinograde. Uvijek će vas dočekati topla dobrodošlica za svakog gosta željnog odmora u netaknutoj prirodi, a raznolike mogućnosti za odmor i rekreaciju omogućit će i najzahtjevnijima ugodan odmor i bijeg od svakodnevnih stresova kojima su izloženi u današnjem tempu života. Svakako ne treba zaboraviti domaću hranu. Za svakoga gosta, pa i onog posebno izbirljivog, naći će se bogat izvor hrane iz domaće kulinarske ponude.
Uz već spomenutu raznovrsnu ponudu, moramo istaknuti i mogućnost da se nađete u blizini vrlo nam dragih, a nažalost i u današnje vrijeme sve rijeđe viđanih životinja. U blizini naših objekata u zooparku možete pogledati i uzgajališta divljih svinja, konja, muflona, srna, jelena, fazana, divljih patki i nekih domaćih životinja. Naše izletničko druženje priveli smo kraju. Nadam se da ste uživali u prekrasnim destinacijama i pronašli idealnu ponudu za sebe. Svoje priče s putovanja, prijedloge i ideje šaljite nam na našu e-mail adresu idemonaizlet@mreza.tv te nas pratite na našem portalu Mreže TV. Do sljedećeg izleta, lijepi pozdrav!